ponovo ćemo. Tako, jednako tako. Ponovo ćemo. Mislim da sam oduvijek htjela prenositi znanje drugima. Tako sam u osnovnoj i u srednjoj školi svojim kolegama u razredu pomagala rješavati zadatke iz matematike i učiti ih francuski. U svom zanimanju najviše volim uspjeh svojih učenika, pogotovo kad ih pohvalim za dobro odrađen zadatak i slično, pa kad vidim osmijeh na licu i sjaj u očima, to mi daje posebnu čar mom poslu. Pa sjećam se jedne smiješne zgode kad sam bila na stipendiju u Vichyju. Tamo sam kupila pastilles de Vichy, dakle poznate bombončiće iz Vichyja, i to sam donijela učenicima na sat francuskog. A budući da im ne dam ni žvakaću žvakat na satu, oni su ostali u čudu, dakle da im dajem bombone i još da ih probaju, jer smo tada radili ovi cinq sens, les sensations i tako. Zbilja su bili začuđeni kako sam im dala bombone da jedu na satu. Francuski jezik je dio mog identiteta, mogu reći na kraju. Zato što ga živim svaki dan, a svakako francuski jezik je za mene i filozofija koju predajem, i književnost, i moja svakodnevnica. Francuski jezik je na kraju moj život. Pa jako volim riječ omniprésent. To mi je jako dobra i draga riječ, ali volim i neke druge. Na primjer, coccinelle volim. Nikad neću zaboraviti kad sam prvi put čula za riječ anticonstitutionnellement. I pitala sam se kako bi to napisala, koliko je tu ima slova. I mislim da je negdje oko 24 slova. To me još mučilo kad sam pisala diktate na fakultetu dok sam studirala. A inače, mislim, svaka riječ ima posebnu čar u francuskom. A kažem, ipak bih izdvojila ovu omniprésent, tam je nešto super.